Jedan od vaših prvih vanjsko-političkih poteza bio je dolazak u Zagreb. Zašto ste se odlučili prije, sad koliko ima mjesec dana, doći u Zagreb? To sam najavio kao prvu destinaciju koju ću posjetiti zbog tehničkih problema u saglašavanju termina sa kolegama iz Hrvatske i Crne Gore. Ja planirao sam tu regionalnu turneju. Prije sam skoknuo do Brisela nego što smo mi uskladili termine, a onda je naravno prva destinacija u regionu bila Hrvatska. Smatram to za nijansu važnijom destinacijom od svih ostalih u regionu, jer mislim da odnosi Hrvatske i Bosne i Hercegovine i generalno politička stabilnost ovog dijela jugoistočne Europe, više tako volim zvati nego zapadnog Balkana, je preduslov za bilo kakav pomak u bilo kojoj sferi ili reformi života.